U svakoj životnoj dobi važno je imati prijatelje, ali to je ponajprije važno djeci i mladima u osnovnoj i srednjoj školi ili na fakultetu. To nam često kažu roditelji koji dođu sa svojom djecom, da zapravo čini im se kako te društvene mreže, mobiteli preuzimaju život njihovog djeteta i da zapravo je svima to dragocjeno slobodno vrijeme, najskloniji su, najspremniji su da ga potroše uz tehnologiju. Tako da uvijek ima one djece kojima fali taj ljudski kontakt, možda djece koja su otvorenija, društvenija, a kad su uz to još i sramežljivi, dođu stvarno u jednu nezahvalnu poziciju da teško stječu nove prijatelje. Jedna od opasnosti je da roditelji dopuste da djetetu društvene mreže budu najvažniji ili jedini oblik komunikacije. Korisnici društvenih mreža mogu ih koristiti jako pametno za razvijanje svojih vještina i iskustava i zašto ne i produbljivanja nekih odnosa, posebno odnosa na daljinu. A s druge strane opet ulazimo naravno u rizik da pretjeramo, da nam postanu važnije nego naš realni svijet. Ima stručnjaka koji kažu kada damo djetetu mobitel, recimo djetetu do 18 mjeseci, da je to kao da mu damo drogu ili vino. Dakle, navikavamo ga na jednak način na neku ovisnost. Pametnim telefonima i drugim pametnim spravama neka roditelji pristupaju još pametnije i dobro procijene koliko je vremena za njih dovoljno. U ono vrijeme gdje roditelj ograniči korištenje virtualnog svijeta, jako je dobro da roditelj popuni taj dio dana sa nekim kvalitetnim sadržajem. I tu dolazi do razmjene i emocionalne između roditelja i djeteta i verbalne i recimo to se vrijeme puni različitim iskustvima, aktivnostima, slobodnog vremena, od kazališta do plivanja, do planinarenja, bilo čega. Danas je pritisak na mlade sigurno veći. Moraju biti što bolji u svemu, školi, sportu, druženju. A tu je i pritisak da trebaju imati što više prijatelja ili lajkova na društvenim mrežama. Nekada je bilo važno da budemo omiljeni u razredu. A danas mladi žele da za njih zna i netko iz susjednog grada ili čak iz druge države, upravo preko društvenih mreža. Zanimljivo je recimo da od naših korisnika, od mladih, često čujemo da sa kolegama iz razreda održavaju površne odnose. Recimo, ok, provode vrijeme s njima, uče zajedno, razgovaraju u školi, profesorima, zadacima, a onda taj emocionalni dio ostave za te virtualne prijatelje. Za neku prijateljicu u Danskoj koja možda ni ne zna kako ona izgleda, ali će joj napisati puno iskrenije, puno otvorenije, možda bez nekog straha od osude, kako se osjeća. Ispisat će one najdublje, najskrivenije dijelove sebe, da možda razmišlja ima li smisla živjeti, slično. Ipak čini se da je najpotrebniji kontakt licem u lice, druženje sa stvarnim ljudima koje susrećemo, recimo u razredu, no on nije i najlakši. Javljaju se mladi koji imaju problem s osjećajima, koji se teško izražavaju, a onda možda teško kontroliraju svoje osjećaje, posebno s vršnjacima u razredu, s nastavnicima. Dolaze mladi koji su jako povučeni, koji evo čak kažu da nemaju potrebu se družiti s drugima, ali su spremni recimo s nama podijeliti problem, što je zanimljivo. I negdje vide da je dobro da imaju prijatelja, ali nekako sada to im je preteško ostvariti. Ali mislim da je češće razlog njihova percepcija da se možda nekom neće svidjeti, da se ne isplati trudit ili da ako se potrude da će se samo osramotiti, pa na taj način oni zapravo postave taj nekakav nevidljivi zid. Mi tu s njima radimo zbilja od najniže razine, od ok, da li pozdraviš svoje kolege kad uđeš u školu, kad uđeš u razred, da li ih pogledaš u oči, da li ih pitaš, ne znam, ponedjeljkom, evo, kako ste proveli vikend. Mladi koji se teže socijaliziraju ne smiju odustati, trebaju i dalje pokušavati ostvariti kontakt, a u tome im itekako mogu pomoći psiholozi, pedagozi, stariji. Isto tako, preporuka okolini je pomozite, uočite pojedinca koji je sam, približite se.
Naša preporuka je uvijek da trebamo pristupiti drugome, da trebamo biti obazrivi u tome, da trebamo za početak takvu djecu pokazati im da vidimo da postoje, da su jednostavno prisutni u razredu, ne treba nametati teme, razgovore, ne treba nametati prisilna druženja, prisilne odlaske recimo na druženja nakon škole ili rođendane, ali da možemo takvu djecu pozivati na rođendane, ne izbjegavati ih, pozivati djecu osobito za koju vidimo da se teško snalaze u školi, koja nemaju puno prijatelja. Često takva djeca će imati samo jednog prijatelja, odnosno jednu osobu kojoj vjeruju i često će to biti osoba zbog koje oni uopće žele doći u školu. I baš zbog toga otvorite se, primite u društvo osamljenu osobu. Ne bojte se pristupiti, ponuditi prijateljstvo. To je najvrijednije što možemo učiniti.